Koje ste stavlo posadili? Trešnja. Evo, nitko to nije pitao. Ja nitko nisam namjerno rekao da je... Hvala lijepa. Kad smo tražili najegzotičnije, bila je trešnja. I pomogli smo gradonačelniku u sadnji Drijene, tako da znam. Znači, gdje god nađeš, godom jeste. Tu drvo posadili. Bravo. E, izvolite. Sutra, utorak, kada je cijena izgorio, možemo očekivati? Puno niže nego prošlog tjedna. Tako da vjerujem da će ovaj tjedan donijeti zadovoljstvo svima nama, mjere vlade, ali i kretanje na mediteranskom tržištu učinile su to da uz smanjenje trošarina, ograničenje marži, kao što znate, ukidanje zelene naknade za biogoriva, goriva, odnosno referentna goriva od sutrašnjeg dana značajno pojeftine, očekujemo cijenu dizela nešto malo iznad 12 kuna, cijenu benzina nešto ispod 12 kuna, i plavog dizela nešto iznad 8 kuna. Dakle, značajno smanjenje. Je to početak smanjenja ili... Ne možemo to jamčiti, kao što znate, cijene na referentnim tržištima ovise i u razvoju događaja na istoku Europe, geopolitičkim odnosima u posljednje vrijeme jako, vidjet ćemo što će donijeti ovaj tjedan. U subotu ćemo biti pametniji u sljedećem. Naravno, ne tražimo jamstva, nego kakva su očekivanja? Očekujemo da će se ovaj strašni sukob na području Ukrajine čim prije smiriti, zaustaviti. To bi prije svega donijelo dobro istoku Europe, a onda naravno i svima ostalim u kontekstu cijena energenata. S obzirom na početak eksploatacije u sjevernom Jadranu plina, kako su očekivanja? Nije početak, to je nastavak. Kao što znate, na sjevernom Jadranu se plin eksploatira već desetljećima. Ono što veseli je da su naše aktivnosti tijekom proteklih godina, s jedne strane natječaj za istraživanje eksploataciju ugljikovodika, onda i aktivnosti pojedinih kompanija, ne samo na sjevernom Jadranu, nego i Panonu, urodili plodom. I mi ćemo u narednom razdoblju, u sljedeće dvije godine, imati povećanje eksploatacije ugljikovodika, koje će u odnosu na postojeće količine koje se eksploatiraju donijeti 30% rasta u eksploataciji, samim time i povećanje razine samodostatnosti u proizvodnji Republike Hrvatske. Količine koje ćemo imati u jednom trenutku će ići prema 40% naših potreba. No što znači samodostatnost ako istovremeno energente, odnosno sirovine, idu na preradu izvan Hrvatske? Nastavljaju se napadi na vas zašto Hrvatska nafta ide na preradu u Mađarsku? To je potpuno promašena teza o kojoj sam sve rekao 10 puta, mogu i 11 put. Ono što je potrebno, ono što je bitno je da se u Hrvatskoj prije svega da imamo dovoljnu količinu naftnih derivata. Uvijek ćemo imati rafinerija u Rijeci i Delay Cocker postrojenje za koje znate da je u nekoj, ja bih rekao, drugoj fazi izgradnje u sljedećim mjesecima, odnosno očekujemo i finalizaciju tog projekta sljedećih godinu dana, ako se ne varam, će u svakom trenutku moći namiriti sve potrebe Republike Hrvatske za naftnim derivatima, a logika o tome je da zemlja poput Hrvatske treba imati dvije rafinerije koje posluju na neoptimalnoj razini kapaciteta, jedna od njih na 30%, je potpuno promašena, deplasirana i mislim da više nema potrebe komentirati.